Evo rapišemo mi vam. Imamo li mjesta svi na cesti? Ima. Dobro. Treba još malo lijevo. To ciljac boli za svoje mjesto. Nećemo se tu. Ljudi, evo nas ispred našeg hrvatskoga knjina! Idemo za pivo najjače! Sanjam Dragu! U daljini duža gazba svira, šta da radi sebi dao sada, mjesto raga da me ona dira. Da me sada da se ne probudi, da u rosu zorom da ne vidi.
Linija, gleda lijevo, desno, linija. Da li ne snimi? Liniju izravnaj. Nezavisna država! Hrvatska! Oj, Hrvatska! Nezavisna država! Nek jedan prati na smjeru da imi izgleda. To nek jedan prati. Aj lagano, ajde. Možemo da zapamtimo u lici. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska.
naprijed, ajmo naprijed. Alo, idemo. Baš mi je krivo što nije bio ovaj dan. Ljudi, ajmo mirno, dostojanstveno ćemo se pomoliti za sve naše branitelje što su dali život za domovinu našu. Uzana, hoćete ići? Ćemo među zadnji. Mamo. A čekaj malo, još da bilo. Daniela,
Četnici su meni nastavili gradu, u našem krilu, Hrvatskome gradu, četnici su meni, nastavili gradu, u našem krilu, Hrvatskome gradu, četnici su meni, četvrtu gradu, u našem krilu, Hrvatskome gradu, četnici su meni, četvrtu gradu, u našem krilu. Hrvatskome gradu, četnici su sreli, četvrtu brigadu, u našem krilu. Hrvatskome gradu, četnici su sreli, četvrtu brigadu, u našem krilu. Hrvatskome gradu, četnici su sreli, četvrtu brigadu. Oče naš koji jesi na nebesima, Sma svijest se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svaljani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. zdravo Marijo, milosti Puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. počivali u miru Božjem. Amen. Neka im je vječna slava i hvala. Šta ćeš mi, doli? O, nema šta je. Preterano.